jedna, Vukovar i njegovih 35.000 ljudi čeka milost i oprost od Zagreba za nešto zašto i nije kriv. Niti jedan grad u Hrvatskoj nije dao više za nezavisnost Hrvatske. Niti jedan grad nije sa manjom vojnom silom obranio veću koricu. U ovom trenutku više od 70 tenkova nadire na Vukovar. Heroji ovoga grada potrebni su još neko vrijeme kao živi svjedoci ovoga rata. Prvi osnivač 4. gardijske brigade bio general Jelić, potom se u Resniku 1.6.1991. okupljaju pripadnici specijalne jedinice za posebne namjene MUP-a. Oni su činili jezgro 4. gardijske brigade i dragovoljci s podnevlja Dalmacije, Zagore, područja Imotskog, Hercegovine. Tad je ustrojena prva bojna 4. gardijske brigade 1.6.1991. a paralelno u Sinju je ustrojena druga bojna 4. gardijske brigade, a u Imotskom treća bojna 4. gardijske brigade. Odmah nakon osnivanja, u središtima za izvorladu postrojbi za posebne namjene MUP-a u Lučkom, Rakiti i Kumrovcu priključuju se dragovoljci uglavnom sa područja Južne Hrvatske i Zapadne Hercegovine. U kampovima Resnik 3 ili Imotski započinje obuka ustrojavanja glavnine ljudstva i kontinuirani prijem novaka. Kroz brigadu je prošlo u periodu, znači od 1991. do 1995. negdje između 7 do 8 tisuća pripadnika. 4. gardijska brigada je odradila prve terene 1991. Kruševo, Kijevo, Drniško zaleđe, Drniš, potom 4. gardijska brigada 1992. odlazi na područje Dubrovnika. Tri samostalna voda 4. gardijske brigade sredinom listopada ulaze u grad po okruženju i stavljaju se u njegovu obranu Srđu i Mogošcu, gdje ostaju sve do sklapanja primirja. Uz ova tri voda za obranu juga brigade angažira i svoju četvrtu, a zatim i treću bojnu u prosincu 1991. godine, i to na području Imotica Topole. Isto vrijeme, samostalna satnja po zapovijedanju pokojnog Andrije Matijaša angažira se u obranu Stona. Po završetku tih operacija, brigada se intenzivno priprema i obučava za naredne operacije koje su jedle 1994. godine. To su operacije zima 1994, skok 1, skok 2, ljeto 1995, Oluja, Maestral i zadnja operacija završena Južni potez. Tijekom prosinca 1994. kreće operacija zima 1994. koja se izvodi u teškim vremenskim i terenskim uvjetima na planini Dinari, a potom operacija skok 1 i skok 2, gdje četvrta zajedno sa 7. brigadom ovladava dominantnim objektima na Dinari i Livanjskom polju i stvara preduvjete za završene operacije prema Kninu. Uvjeti su bili ekstremni, ali dobro, nama je... Nije nam predstavljalo toliki problem uvjet, jer mi smo bili obučeni, znači, u svim vremenskim prilikama za borbu, znači, i u moru, i u planini, i u ravnici, i u nizini, znači, da. Bili smo obučeni. Da. I samo to uvođenje na Dinaru prethodilo je najprije preko gornjih rujana, na Gubin, Sajkoviće, kaže, gdje smo se penjali u tim ekstremnim uvjetima, gdje je naša inženjerija probila puteve, gdje su, vamo reći, strani stručnjaci, američki, predviđali da je to skoro nemoguće tu provesti i inženjeriju i tenkove i pješaštvo i opstati na tim ekstremnim uvjetima. Kako si sam rekao, Miki, to temperature su bile preko minus 25, a mi smo ostajali smo po 45 dana na smjeni na Dinari, tako da je to bilo jedno teško razdoblje. Moram napomenuti, znači do Oluje, da je 4. gardijska brigada imala ključeve od Knina u svojim rukama i čekala je samo zapovjed da se otključa vrata grada Knina. Izdana je zapovjed koja je prenešena, znači, od samog predsjednika države, doktora Franje Tuđmana, da se ponašamo sukladno Ženevskoj konvenciji, kao što smo se i ponašali, kaže, cijeli tijek našeg ratovanja. Ipak mi smo profesionalci bili i nadam se i ostali. Uslijedila je Oluja. Dana 5. kolovoza 1995. godine, taj trenutak je dočekan u sklopu široke vojno-redarstvene operacije Oluja. Četvrta je skupa sa 7. brigadom ušla Knin, a kod kraćih zadržavanja nastala progoniti neprijatelja prema granici Republike Hrvatske u pravcu mjesta Srba. A samo Oluja kao Oluja, mi su ispričane mnoge priče, znači jedna čista, legitimna, časna
završna operacija? Pa evo, samim ulaskom kad su tenkovi i pješaštvo, kad smo krenuli zajedno na samom ulasku u Knin, bile su, kako je bilo i poziv na radiju od predsjednika doktora Franje Tuđmana, da poziv da svi ostanu u svojim kućama. Tada smo imali jedan cilj, a to je neovisna država Hrvatska. Ljudi koji se nismo znali čak puno puta ni po imenu i prezimenu pravo, osjećali smo jednostavno nešto što čovjek mora samo doživjeti da bi osjetio šta je to i kako je to. Dok je danas nešto sasvim drukčije, danas ljudi puno više gledaju svojim karijerama, puno više brinu o statusu, kako će oni to izraditi, kako će doći, a manje više o kolegi, čovjeku, prijatelju koji je do sebe. Dok u tom vremenu to je bilo nezamislivo. Iz onog vremena niti jedan poginuo, niti jedan ranjeni iz brigade gdje sam ja bio svjedokom i što sam čuo nikad nije ostavljen. To možda puno više govori nego da ja sad prepričavam i govorim šta je se dešavalo, kako se dešavalo. Druge postrojbe su imale, pogotovo postrojbe koje nisu bile profesionalne, koje su imale možda nekakve druge motive sudjelovanja u Domovinskom ratu. A danas, kao pripadnik pravne sljednice 4. brigade, osjećam se ponosan iz razloga jer još uvijek nosim crvenu beretku, onaj znak koji u sredini, pogotovo našoj Dalmaciji, u cijeloj državi, puno više govori nego što iko od nas može ispričati. Jer narod je to osjetio, narod je to vidio i narod zna šta znači ta 4. beretka i momci iz onog vremena kako su se borili pod njom i za državu. Toliko o tome, o 4. gardijskoj brigadi bi se moglo pisati i pričati danima, s obzirom na ono što je učinila i njezin doprinos u Domovinskom ratu, bi se moglo pričati danima, toliko u kratko ovih par minuta što je se mogao sažeti u tom kratkom vremenu. Hvala lijepo. Hrvatska vojska ima 7 gardijskih brigada. Sve i dobro ustrojene i dobro opremljene. Ima jedna koja je udarna. I to je 4. Yeah.